Prošle subote postavljen je završni sloj asfalta duž cijele dionice ceste u Žegotima. Investicija na županijskoj cesti ŽC 5021 od radne zone Žegoti do križanja u Žegotima dužine 510 metara ovime se privodi kraju, a izvedeni radovi vrijedni su 9 milijuna kuna. Glavni investitori su Županijska uprava za ceste i Komunalno društvo Vodovod i kanalizacija. Grad Kastav je otkupio 1509 metara kvadratnih zemljišta za gradnju ceste u vrijednosti od 390 tisuća kuna, što je omogućilo izgradnju kolnika propisanih gabarita s pješačkim nogostupom po cijeloj dužini, autobusnim ugibalištem te riješenim sustavom oborinske odvodnje. Ova cesta predstavljala je usko grlo u mreži primarnih prometnica na području grada Kastva s uskim i nepreglednim dijelovima i nedostatkom nogostupa i ugibališta. Tijekom investicije izmještena je raznovrsna infrastruktura.